Vanjsko-trgovinska komora Bosne i Hercegovine je polovinom maja 2014. godine podnijela zahtjev za upis u registar, ali zbog nepravilnosti i nedostataka odgovarajuće dokumentacije Ministarstvo pravde odbilo je taj zahtjev. Vanjsko-trgovinska komora je osnovana zakonom, znači, i slijedom zaključka parlamentarne skupštine da se institucije upišu u registar pravnih lica i Vanjsko-trgovinska komora je podnijela zahtjev za upis. Nikada nismo dobili, da ne kažem, rješenje o upisu. Rješenje nisu mogli dobiti jer se u zaključku koji potpisuje tadašnji ministar pravde Bariša Čolak navodi da VTK nije blagovremeno otklonila nedostatke, nakon čega je zahtjev odbačen. Kako podnosilac zahtjeva nije otklonio nedostatke u propisanom roku, pa se nije moglo postupiti po zahtjevu Zakonom o registraciji pravnih lica koje osnivaju institucije Bosne i Hercegovine i Zakonom o upravnom postupku, smatra da zahtjev nije ni podnešen, pa je odlučeno kao u dispozitivu. Na moj prijedlog usvojen je prijedlog zaključka da ide na iduću sjednicu dnevnog Doma naroda, gdje će se tražiti od Ministarstva pravosuđa da pošalje upravnu inspekciju Vanjsko-trgovinsku komoru i provjeri zakonitost njihovog rada. Na više milijonske utaje novca i kriminal sa jakom političkom pozadinom u Vanjsko-trgovinskoj komori Karamatić upozorava već 2 godine, a odgovore zašto se na vijeću ministara ne raspravlja o radu te institucije ne želi dati predsjedavajući Denis Zvizdić. Kao što sam i pitao gospodina Zvizdića i nije mi na to mogao odgovoriti, vlada li Vanjsko-trgovinska komora vijeće ministara ili vijeće ministara Vanjsko-trgovinskoj komorom, imam osjećaj da je u ovom slučaju nadređena VTK. Da li Vanjsko-trgovinska komora radi nezakonito, moglo bi utvrditi Ministarstvo pravde Bosne i Hercegovine putem upravne inspekcije, a u cijeli slučaj moglo bi se uključiti i državno tužilaštvo i sudovi.